Poštovani gledatelji, dobar vam dan u prvim ovotjednim vijestima televizije Jadran. Pogledajte što smo danas izdvojili za vas. Ugašeni požari kod Dugopolja i kod Muča te na Svilaj. Istražili smo pridržavaju li se turisti odredbi odluke o komunalnom redu kojima je zabranjeno kretanje centrom grada i posebice povijesnom jezgrom u nedoličnoj i oskudnoj odjeći. Svečanom sjednicom u Dicmu obilježen Dan općine. Završio ovogodišnji Big Game Komiža, 6. međunarodno nadmetanje u ribolovu na velike trofeje. Požari kod Dugopolja i kod Muča te na Svilaju ugašeni su jučer uz pomoć vatrogasaca te 7 protupožarnih aviona i helikoptera i sastava 93. zrakoplovne baze Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i protuzračne obrane Zemunik. Iz Ministarstva obrane izvijestili su da su zračne snage od 20. lipnja, odnosno od početka ovogodišnje protupožarne sezone, sudjelovale u gašenju 31. požara, 11 u Šibensko-kninskoj, po 7 u Dubrovačko-neretvanskoj i Zadar, te 6 u Splitsko-dalmatinskoj županiji. A još od svibnja u Splitu je na snazi odluka gradske uprave prema kojoj je zabranjeno kretanje centrom grada i posebice povijesnom jezgrom u nedoličnoj i oskudnoj odjeći. Pridržavaju li se turisti ovih odredbi, reći će nam kolegica Ana Butigan, koja se nalazi u trajektnoj luci. Ana, kakve su sankcije za one koji ne poštuju odredbe o primjerenom odjevanju? Pa svi posjetitelji koji ne poštuju tu odredbu i centrom se primjerice šetaju bez košulje ili u kupačem kostimu, sankcionirat će se novčanom kaznom od 500 kuna. Istražili smo danas koliko se propis o primjerenoj odjeći poštuje u gradu. Pogledajmo prilog. Jedno obično, srpanjsko prije i poslije podne u gradu. Pasija vrućina, mnoštvo isprepletenih zvukova, šumovi kofera, pametni telefoni i selfie štapovi u zraku, šaputanja nepoznatih jezika, mirisi krema, zaštitnih faktora. Sve je to dio ljetnog štiha u gradu, no jedno je svima zajedničko. Visoke temperature, osvježenje i hlad, svatko traži na svoj način. Ono što bi zaista pomoglo manjak odjeće zabranjeno je u povijesnoj jezgri grada i u skladu s time kažnjivo iznosom od 500 kuna. Primjerena odjeća u različitim se kulturama shvaća različito. No ovdje se radi o nečem drugom. Naime, još prije 2 mjeseca Split je po uzoru na mnoge druge gradove donio odluku kako se u centru grada i povijesnoj jezgri ne smije hodati u neprimjerenoj odjeći. Tako primjerice nije dozvoljeno proći peristilom u kupačem kostimu ili bez košulje. Primjetno je da su žene nešto manje hrabre kad je riječ o šetanju bez suvišnih krpica. Gola su torza tako većinom rezervirana za muškarce, no čini se kako turisti u ovom gradu o toj odluci imaju podijeljena mišljenja. Zapravo sam iznenađena da postoje takva ograničenja ovdje. U Australiji tako nešto ne postoji. Svi se slobodno šetaju u kupaćim kostimima i to nikome ne smeta. Mislim da je ta zabrana u redu. U Danskoj, dakle smo mi, to doduše ne postoji, ali u brojnim državama u kojima smo bile, to je uobičajena praksa. Ja sam iz Pariza i tamo je dopušteno šetati ulicama grada bez majice ili čak u kupačem kostimu, ali naravno tako odjeveni ne smijete ulaziti u crkve ili muzeje jer nekakvo minimalno poštovanje prema tim institucijama ipak treba pokazati. Mislim da to nema smisla. U ovom povijesnom dijelu grada sve je prepuno trgovina i ako se prostor već toliko komercijalizirao, ove odredbe nemaju smisla. Ne sviđa mi se ideja da ću morati platiti 500 kuna ako me uhvate bez majice u centru grada. Tako nešto ne postoji u Norveškoj odakle mi dolazimo, ali tamo nema niti ovakvih vrućina. Nisam to znao. Ovdje smo već tjedan dana i prvi put čujem za to. Takve zabrane po ovim vrućinama doista nemaju smisla. Ni u našoj zemlji Škotskoj za to nismo čuli. Mogu razumjeti tu odluku, ali jednostavno je previše vruće. I kod nas u Francuskoj postoje takve zabrane za centar grada. Žao nam je, ali vrućine su prejake. Ta je odluka u potpunosti opravdana. Ljepše i elegantnije vidjeti odjevene ljude.
Poštovao bih tu odluku da sam vidio negdje oznaku da se ne smije. Kod nas u Velikoj Britaniji ipak nije ovako vruće, pa ni nema potrebe da ljudi šetaju bez majice po gradu. Ako su to nova pravila, nama ne smetaju, ali u Irskoj to ne postoji. Mi smo iz Barcelone i tamo također postoji takvo ograničenje, ali ga se rijetko tko pridržava. Apsolutno je neprimjereno po gradu se kretati bez odjeće. A ako pitate domaći svijet, slika je još jasnija. Splićani ipak više naginju mišljenju kako su košulja, majica, kratke hlače ili haljina, temperaturama usprkos, esencijalne za šetnju gradom, ali ima i onih manje strogih. Mislim da ljeto i 42 stupnjeva skoro pustili da nekako na odmoru su pustili da radi što hoće po tom pitanju. Pa da, znam da je to donešena je takva odluka i s time se u potpunosti slažem jer mislim da ipak je to centar grada i da se treba primjereno obući. Vidim ih dosta bez majice, ali na primjer ja tu radim za jedan restoran i u slučaju da vodim goste na večeru oni ispoštuju pravilo da se ipak obuku. Ali dosta ih ovako vidim, naročito ovim popodnevnim satima, kad odlaze na more da su u kupaćem kostimu, bez majice, hlača. Po meni je to odlično, zato što ja ovdje radim i meni uopće to nije lipo vidjeti, pogotovo te mlade cure, jer ovo opet je centar grada. Mislim, opet neka tu kulturna baština i onda. Tu su malo prije bile dvije cure, sad su išle ča, u biti neka žena ih je upozorila da mora ići, jer... I pogotovo to bez majice, mislim, okej, meni je vruće ovdje, ali... Nije baš lipo za vidjeti u centru grada. Zona pristojnosti može se zaključiti, najviše se poštuje u uskoj povijesnoj jezgri, no čim se izađe na rivu, slojevi odjeće sve više nestaju. Zabrani kaznama unatoč nekad treba malo i progledati kroz prste, jer je Split grad u kojeg svi vole doći i uživati, i to upravo onda kada su temperature najviše. Zona zabrane ili takozvana zona pristojnosti, odnosno uži dio povijesne jezgre, također je definirana i obuhvaća prostor od zapadne obale i Tomića Stina do Biskupove palače ili od trga ispred Splitskog HNK do Manuške Poljane. Ana, ovakva odluka donesena je još ranije u nekim drugim hrvatskim gradovima. Tako je, Pasko, ova odluka prethodno je donesena u Dubrovniku, ali možemo dodati da upravo Dubrovnik ima problema sa sankcioniranjem stranih turista, o čemu se konkretno govorilo i na prošloj sjednici Dubrovačkog gradskog vijeća. A je li Split do sada kaznio iti jednu osobu, konkretne podatke još uvijek nemamo. I bila je to kolegica Ana Butigan. Svečanom sjednicom u Dicmu obilježen je dan općine koji se slavi uz blagdan Svetog Jakova, nebeskog zaštitnika. Brojni su čelni ljudi županije i općine prisustvovali ovoj svečanosti i pritom se osvrnuli na sve što je ostvareno u protekloj godini. Na blagdan Svetog Jakova, zaštitnika općine Dicmu, održana je svečana sjednica. Prije sjednice, kod središnjeg križa na mjestnom groblju za sve poginule mještane u Domovinskom ratu, položeni su vijenci. Vijence su položili načelnik Ivan Maretić i predsjednik vijeća Ivan Burov sa suradnicima, predstavnici udruga proisteklih iz Domovinskog rata i roditelji poginulih branitelja. Molitvu odrešenja predvodio je župnik Krušva Radon Petar Dukić. Svečana sjednica prigode upoznati sve goste, ali i sve mještane na sve što je do sada učinjeno kako bi život u Dicmu bio što ugodniji. Tom su se prigodom pozdravnim govorom obratili domaćin predsjednik općinskog vijeća Ivan Burov, dekan Kliškog dekanata i župnik Don Vlado Strikić. U ime nazočnih načelnika i gradonačelnika te predstavnika općina i gradova prisutnim se obratio načelnik Hrvaca Dinko Bošnjak. U ime županije nazočnog dožupana Luke Brčića i svoje osobno ime sve nazočne pozdravio župan Splitsko-dalmatinski Zlatko Ževrnja. Pozdrave okupljenima na ovoj svečanosti uputio je saborski zastupnik HDZ-a i dopredsjednik Splitskog gradskog vijeća Petar Škorić, te općinski načelnik Ivan Maretić. Maretić se osvrnuo na projekte koji su do sada ostvareni, kako bi svim stanovnicima Dicma život u njihovom mjestu bio što kvalitetniji. Jedan od dugogodišnjih naših planova, možemo kazati nekoliko godina, je rekonstrukcija državne ceste D1 kroz Dicmo, takozvani, odnosno službeno nazvan prolaz kroz Dicmo. I mogu najaviti ove godine 23.8. taj prolaz kreće sa radovima. To je dionica državne ceste u dužini od 1,2 km od gospodarske zone do benzinske postaje. Po prvi puta
semafori će biti postavljeni na dva raskrižja, ugibališta nova za autobuse, rušenje jedne kuće koja je opterećivala taj sami ulaz na državnu cestu, nova rasvjeta, nogostup, cijena radova je nešto više od 7, odnosno manje od 8 milijuna kuna. U cijelosti plaćaju Hrvatske ceste i možemo kazati da je to investicija Hrvatske države najveća od postanka općine Dicmo. Županija podupire sve važnije projekte koje upotpunjuju kvalitetu života manjih općina. U tom nastojanju župan Splitsko-dalmatinski Zlatko Ževrnja uistinu sa svoje strane čini sve kako bi projekti bili realizirani sa što većim uspjehom. Općina Dicmo bilježi lijepe razvojne rezultate, tako da vidimo i u gospodarskoj zoni, znači događaju se nove stvari, gradi se infrastruktura, grade se neki novi objekti, tako da smo prošle godine, mislim mi kao županija Splitsko-dalmatinska, izgradili jednu prometnicu do tvornice Končar električni uređaj. Ta tvornica je dobila uporabnu dozvolu i u nekoliko sljedećih tada tjedana zaposlila 114 osoba, što na određeno, što na neodređeno. I evo i tu zrcali ta jedna suradnja između općine i županije. Isto tako krenula je izgradnja ovdje jednog županijskog projekta, a to je središnji županijski arhiv za nas u županiji, ali za sve stanovnike. Izuzetno važan objekt jer evo, naša ta sva arhivska građa je u katastrofalnim uvjetima, odnosno lošim prostorima, a svima nam je u interesu da sačuvamo tu našu dokumentaciju i ona će biti u skoro budućnosti u ovom novom objektu. To je investicija od nekih 9 milijuna kuna, ali mimo toga dovršili smo jednu važnu županijsku cestu koja prolazi ovdje kroz dio općine Dicma, to je znači cesta Bisko-Ercegovci u duljini 5,5 km gdje smo uložili 2 milijuna i 300 tisuća kuna. U prigodnom glazbenom dijelu programa nastupila je ženska klapa Šinjorine iz Kaštel Sućurca. Učenica 7. razreda osnovne škole Ante Starčević Marija Milun pročitala je pjesmu Moje Dicmo. S tom pjesmom učenica osvojila prvo mjesto na natječaju kojeg je organizirala udruga Lari. Čestitku i prigodni poklon uručio je načelnik Maretić. Uvijek je važno nastojati, truditi se i željeti više za svoj kraj. Ovo je jedini ispravan put kako bi kvaliteta života na ovim idiličnim prostorima bila što bolja. Prednost blizine grada, a ujedno udaljenost od užurbanog gradskog središta, potica je mladim ljudima da svoju budućnost grade u ovom prekrasnom dalmatinskom mjestu. Završio je ovogodišnji Big Game Komiža, a talijanska posada Rap Tuna kapetana Davida Sarafinija pobjednik je ovog 6. međunarodnog nadmetanja u ribolovu na velike trofeje. Rap Tuna, pobjednici ovogodišnjeg Big Game-a na Komiži, osim pokala, medalja i nagrada, dobili su i prijelazni pokal te pozivnicu za Costa Riku, svjetsku smotru ribolovaca, koja se održava u svibnju sljedeće godine i to sve zahvaljujući 1492 osvojena boda nakon tri ribolovna dana u konkurenciji 40 posada iz 10 zemalja. Sigurno bila velika sreća što smo uspjeli sve to ostvariti. Imali smo jako dobar tim, uvježban i jako smo zadovoljni što je to tako završilo. Kapetan pobjedničke posade te braća Antonio i Gianpetro Cariglia i Lilo Spalacino imali su 4 tune na štapu po sistemu ulovi i pusti te jednu na krmi broda, onu od 85,4 kg, što je i trofejni primjerak nadmetanja. Pobjednička posada jedva čeka Costa Riku, ali do tada planiraju provesti još neko vrijeme na natjecanjima u Hrvatskoj. Costa Rica je sljedeće godine, to je za nas još uvijek jako daleko. Ove godine ima još dosta natjecanja u Hrvatskoj, namjeravamo se koncentrirati na njih. More u Hrvatskoj je puno ribe i prekrasno i namjeravamo sudjelovati često na tim natjecanjima. Same riječi hvale za talijansku ekipu imao je izbornik hrvatske Big Game reprezentacije Boris Županović. To su ljudi koji već 3 godine su među prva 3 mjesta, tako da definitivno nisu tu slučajno, a kako bi uopće pokazali ljudima koliko je velika konkurencija ovdje na ovom natjecanju bila, jedan dio tog tima je bio sa mnom prošle godine u Angoli na prvenstvu svijeta, bili su treći.
Tako da mislim da to sasvim dovoljno govori o konkurenciji kakva je bila ovih dana ovdje u Komiži. Osim ribolova na velike tune, iglane, iglune, luce, lampurge, organizator splitski klub Big Game Croatia održao je i treće nadmetanje za djecu do 14 godina Little Game, gdje je iz tri falkuše lovilo 30 djece. Triumfirala je Lana Vidović, devetogodišnjakinja iz Komiže, koja je na vaganje donijela ribe težine 196 grama. Upitali smo je tko je naučio loviti ribu. Nono. Niko. A šta ideš sa didom Nikom ili ti tvojim nonotom kad ideš na more, šta lovite? Lovimo neke ribe. Reci mi, kako je bilo danas? Danas je bilo nakon na falkušije i na moru dosta vruće, dosta naporno. Koliko ribica si izvadila? 4. Sve je to tebi pošlo za rukom, je ti neko pomagao? Onako. Nadmetanje Big Game Komiža prošlo je iznad svih očekivanja, ali za sve ljubitelje ovog ribolova prava poslastica tek slijedi. Ovo možemo smatrati prvim poluvremenom za 15 dana. 10.8. počinje međunarodne kvalifikacije u Rogoznici, koje se očekuje isti broj plovila, velika manifestacija i konkurencija u natjecanju također velika. A na Big Game u Komiža drugoplasirana je ostala splitska posada Limini kapetana Darija Marijana, dok je s istim skorom trećeplasirani tim Cervantes Triglavo osiguranje kapetana Mara Sekula iz Dubrovnika. U Solinu je pred više od 1000 gledatelja održan veličanstveni koncert posvećen velikanu hrvatske glazbene scene Vici Vukovu. U Solinskoj gradini održan je koncert pod nazivom A tribute to Vice Vukov, koncert povodom 80. obljetnice rođenja Vice Vukova, legendarnog hrvatskog estradnog umjetnika, publicista i političara. Vica Vukov bio je i ostao simbol hrvatskog proljeća, jedan od najvećih hrvatskih glazbenih umjetnika. Gradska glazba Zvonimir Solin nastoji svake godine u okviru kulturnog ljeta napraviti jedan koncert tematski. Nakon što smo lani odali počast Ivici Jardoviću povodom 120. godišnjice rođenja, ove godine smo u nešto estradnijem tonu odlučili zapravo dati jedan glazbeni omaž Vici Vukovu povodom 80. godišnjice njegovog rođenja. Samim time smo koncipirali program od 15 njegovih svevremenskih pjesama sa izborom solista Sašom Jakelićem i Džajnom Stipanićom. Mislim da je to jedna dobitna kombinacija, da ćemo zapravo uz živi orkestar se vratiti u to Vicino vrijeme i na najbolji način prezentirati ono što je Vica radio. Ovaj omaž koncert, posvećen po mnogima i najznačajnijem hrvatskom glazbeniku, održan je u sklopu bogatog programa Solinskog kulturnog ljeta u predivnom ambijentu Solinske ljetne pozornice u Gradini, a nezaboravne hitove Vice Vukova uz orkestar gradske glazbe Zvonimir Solin pod dirigentskim vodstvom maestra Tonča Čičarića oživjeli su vokalni solisti Šibenčanin Đani Stipaničev i splitski tenor sa adresom u Solinu Saša Jakelić. Pa evo, ja bih se uvridio da me nije Tonči Čičarić maestro pozvao da budem večeras dijelom ove manifestacije i gostom solinske gradske glazbe. Šalim se, ali stvarno Vice Vukov i njegova ostavština, njegova interpretacije, pogotovo ono što je učinio od 59. do 71. godine kad je netragom nestao i bio zabranjen, čini mi se da niko nikada na ovim prostorima nije uspio dosegnuti ni ponoviti, i zato se uvijek moramo vraćati i referirati na taj njegov veliki i prebogati repertoar koji će ovdje biti dijelom prikazan. A drago mi je da su se ovdje izvukle i neke pjesme koje je on radio nakon povratka na glazbenu scenu u suvremenoj Hrvatskoj, dakle tamo od 89. Pa sve do njegove smrti, do prestanka djelovanja, ono, pred sam kraj života. Tu su neke lijepe pjesme koje nisu dovoljno puta iščitane i baš ovo večeras ćemo ih ovdje imati prigodu izvesti i prikazati u nekakvom novom svjetlu. Mogu reći da to je jedan, ako ne i najveći pivač sa svih ovih prostora, tako da hrvatski sigurno najveći pivač. Meni jedan veliki uzor i velika mi je čast pivat, ajmo reći, tribut tu Vice Vukov, kao se zove ovaj koncert, i sa kolegom Đanijem Stipanićem, koji je isto izvanredan pivač, sa glazbom Zvonimirskom često surađujem. Biće puno lipih vicinih skladbi koje Vice piva. Od onih popularnih, poput Pismo Čali, Zvona moga grada i tako, bit će dosta onih koja, ajmo reći, nisu bile highlight njegove karijere, ali su
jako lipe pisme na neki način zaboravljene, nisu iskočile tako. Solinska gradina bila je ispunjena do posljednje sjedalice. Preko 1000 gledatelja natiskalo se na klupe i zidove gradine te otpjevalo zajedno sa izvođačima legendarne pjesme, a bilo je i suza i emocija pored Jadra. Najveći pljesak dobio je Saša Jakelić za majestralnu izvedbu pjesme Pismo Čali, za koju je pokojni Vice Vukov 1967. na festivalu u Splitu dobio prvu nagradu publike. Pljesak nakon posljedne skladbe odzvanjao je više od minutu zidinama Solinske gradine, te je još jednom za sami kraj izvedena Podulska balada, koju su zajedno otpjevali dalmatinski slavuji na pozornici i solinska publika. Voditelj programa bio je uvijek duhoviti Joško Vukšić, a koncertu su nazočili među brojnom publikom i novi gradonačelnik Solina Dalibor Ninčević i saborski zastupnik Blaženko Boban. Ovaj koncert, ako ga se želi opisati nekom tko mu nije nazočio, može se sažeti u tri riječi – koncert za pamćenje. Kao što je jedan Vice Vukov uistinu to i zaslužio za sve što je dao Republici Hrvatskoj u svom životu i svom glazbenom stvaralaštvu. 19. i posljednje ovogodišnje izdanje festivala Etno Ambijent Salona, održano u petak i subotu u Solinskoj gradini, završilo je približno kako je i počelo, sa glazbenom proslavom kulturne raznolikosti koju su još jednom ovjekovječili glazbenici iz Hrvatske i senegalski virtuoz na većini zapadnoafričkih udaraljki Sekou Keita. Festival Etno Ambijent Salona je jedinstveno glazbeno iskustvo glazbe izvođača i publike kao najstarijeg World Music Festivala u Hrvatskoj, kojem od njegovih početaka 1998. godine prostor pružaju grad Solin i atraktivni arheološki lokalitet Gradina. Osim renomiranih hrvatskih glazbenika, festival je ugostio glazbenike iz mnogih kultura, zemalja i kontinenata, a sve s misijom upoznavanja javnosti i veće afirmacije etnokulture. Tradicija iz cijelog svijeta postoji i ona je najčešće ili samo zapisana ili u obliku folklora izvode ljudi, ali to je kao da je ostalo u nekakvoj prošlosti i mi vidimo samo jednu dvodimenzionalnu sliku toga šta to je. Izvođači koji nastupaju ovdje na Solinskoj gradini dodaju sebe unutra, na jedan novi izričaj, sklapaju to kako ko neko sa modernim izričajem. Neko je samo dovoljno energičan i dovoljno jak u tome da u svojoj tradiciji uspijeva dobiti tu treću dimenziju. I tako je to trajalo svih ovih 19 godina. Pjesmom Zapivala tica mala, kojem je započeo i ovaj festival prije 19 godina, prvu večer otvorili su pučki pivači Gospe od otoka, s kojom su ga i drugu večer zatvorili. Osim njih, večer su zahuktali glazbenica Lidija Bajuk i njezin kvartet, koji su između ostali kulturnih šarolikosti izveli pjesmu Grana Javora iz Bilogore, zatim virtuoz jedinstven na žičanom instrumentu Kori, koji je četvrti put nastupio ovdje i ponovno ostavio poseban trag Senegalac Sekou Keita, te mnogi drugi. Svi oni žive, osjećaju i glazbeno slave ljubav prema tradicijskom nasljeđu i suvremenim kretanjima prema čovjeku, prirodi i zvuku. Pa ovo je nešto neobično, nešto nama već ne novo, nego nama sad žao što to više neće biti, jer Mojmir više ne može to odrađivati i jednostavno ja mislim da teško će neko nastaviti kontinuitet koji je on do sada radio sa tim etno festivalom. Ali mislim uvijek je lijepo i mislim taj spoj zapravo arheologije, povijesti i tradicijskoga je fantastičan, a tako je malo korišten u Hrvatskoj, premalo, ne kažem da nema, ali svakako premalo, jer sami zidovi i sama povijest ne živi ako je ne udahnemo novi život. Možda i malo drugačiji, ali svakako novi. Osjećaj ovdje je super, to je ukratko što mogu reći. Bio sam tu tri puta na različitoj razini. Večeras je nešto drugo, bit ću solo. Publika ovdje je gostoljubiva i stvarno angažirana glazbom koju izvodim. Vole pjevanje, pljeskanje, ples i ja volim to. Pa imam osjećaj da sam na pravom mjestu. Ravnodušna prema ovom tradicionalnom godišnjem okupljanju zaljubljenika u zvukove s raznih krajeva svijeta nije ostala ni publika. Slušajte, ja sam godinama ovdje na gradini i uvijek i iznova duš, samo duš. Pa odličan je osjećaj, zato što je ambijens bilja izvanredan i ovako nešto nije baš često da možete naći u ponudi na koncertima i festivalima, tako da je zbilja šteta ovo što čujemo da je ovo zadnji
etno. Ovo je svjetski, ovo je stvarno world music koji ne viđa se svaki dan i osjećaj je fenomenalan. A da svemu jednog dana dođe kraj, pa tako i ovom festivalu kada mora jednostavno staviti ključ u bravu, kazao je između ostalog organizator festivala Mojmir Novaković, koji u Velikoj Britaniji živi već 5 godina. Iako mu je teško s te udaljenosti voditi ovaj festival, a tu je istaknuo i osobne i profesionalne razloge. Žao je gradonačelniku grada Solina Daliboru Ninčeviću, koji je kazao kako osobno uživa u ovoj glazbi. A ja se još uvijek nadam da možda neće biti zadnja godina, evo. Neki dan smo baš malo razgovarali, naravno razloga je više, a što se tiče ovog financijskog dijela, ako je to razlog, onda to sigurno neće biti razlog, jer grad Solin će povećati sredstva u proračunu, ako to bude neophodno, da zadržimo ovaj vrijednu glazbenu manifestaciju. Bio ovo zadnji ili ne, festival Etno Ambijent ostvario je svoj glavni cilj izgradnje identiteta, vrijednosti i posebnosti. Obogatio je nacionalnu kulturnu scenu, tradicionalno je dobro posjećen i medijski popraćen, te se percipira kao središnje i najznačajnije world music festivalsko događanje u Hrvatskoj. Treća Vesta Festa Vrpolje 2016. Festival ženskog tradicijskog glazbovanja održan je na neobičnom mjestu, na Vrpoljskoj lokvi smještenoj u samu župnu crkvu Srca Isusova. Treća Vesta Festa Vrpolje 2016. Festival ženskog tradicijskog glazbovanja održan je na neobičnom mjestu, na Vrpoljskoj lokvi smještenoj u samu župu crkvu Svetog Isusa. Lokva, koja je nekad davno pojela ljude nekoliko sela i njihovu stoku, zadnjih je godina bila ruševna i zarasla. Međutim, vrijedni mještani Vrpolja uložili su sate i sate rada kako bi očistili taj dio njihova sela. O ovom jedinstvenom ambijentu pozornici na kojoj se održava Festival ženskog tradicijskog glazbovanja Vesta Festa, jedan od začetnika ove priredbe uz Lidiju Bajuk i Don Josipa Dukić, Ante Lišnić, predsjednik Kuda Vučija, je kazao: "Već smo napravili mnogo za ovu našu malu, nazovimo je, arenu. Prije 2 godine kao kulturno dobro smo lokvu zaštitili. Idemo dalje, sad je plan izraditi projektnu dokumentaciju i ići u daljnju sanaciju ovog prostora. Nakon toga uvjeren sam da na ovom jedinstvenom mjestu će se održavati pored Veste Feste i mnoge druge zanimljive manifestacije. Riralo se, diplilo, gusilo i pivalo i plesalo dugo u noć. Pivale su žene iz Vrpolja i Čačvine, članice i članovi udruge za očuvanje baštine Cetinskog kraja koji su posjetiteljima, njih nekoliko stotina iz više naselja Tridskog kraja, izveli stare svatovske običaje. Svoj zanimljiv repertoar publici je predstavio Ivan Delaš, poznati kao Baba Manda. Na gluslama je povijest pribirao Dujo Sablić. Oko lokve su predstavljeni sajmi tradicijsko rukovanje i gastronomija ženskog predznaka koje je prezentirala obitelj Bešlić iz Potravlja. Publici se sa zanimljivim etno izvedbama predstavila i Lidija Bajuk, hrvatska pjesnikinja, kantautorica, jedna od vodećih hrvatskih etno glazbenica koja je podsjetila na inicijativu osnivanja ovakvog festivala. To je bila inicijativa da se prije 3 godine pokrene ovaj festival ženskog tradicijskog glazbovanja, upravo kao jedan kontrapunkt jednom nazovi našem patrijarhalnom načelu Dalmatinskoj zagori, što je naravno stereotip, jer evo večeras je pjevanje baštinilo se i kroz nastupe žena uz pratnju muškaraca. I za sam kraj vijesti prisjetimo se važnih tema dana. Ugašeni požari kod Dugopolja i kod Muča te na Svilaj. Istražili smo pridržavaju li se turisti odredbi odluke o komunalnom redu kojima je zabranjeno kretanje centrom grada i posebice povijesnom jezgrom u nedoličnoj i oskudnoj odjeći. Svečanom sjednicom u Dicmu obilježen Dan općine. Završio ovogodišnji Big Game Komiža, 6. međunarodno nadmetanje u ribolovu na velike trofeje. Poštovani gledatelji, toliko u današnjim vijestima. Ostanite uz program Televizije Jadran i do sutra. Srdačan pozdrav!